Paljeni Isuse Marija, jeste li se ikada pitali kako izgleda život u sjemeništu? Tko su sjemeništarci, šta oni u sjemeništu rade, kako teku njihovi dani i tko se za njih brine? Ako jeste, upravo smo za vas pripremili ovaj video kako bismo vam pokazali sjemenište iznutra i kako biste mogli vidjeti naš život izbliza. Kao ogledan dan našeg života u sjemeništu, izabrali smo četvrtak. Naime, tog dana Isus je na posljednjoj večeri ustanovio dva važna sakramenta, sakrament Euharistije i sakrament Svetog reda. Zato je četvrtak posebno važan dan za svećenike i za sve one koji o svećeničkom pozivu razmišljaju. A to smo mi, sjemeništarci. Evo kako izgleda naš četvrtak. U Međubiskupijskom sjemeništu u Zagrebu na Šalati, četvrtak započinje buđenjem u 6:30. Nakon kratke tjelovježbe i obavljanja higijene, sjemeništarci se upućuju u sjemenišnu kapelu na vještenje Blažene Djevice Marije, gdje u 7 sati započinje slavlje svete mise. Iako smo još pomalo sneni, nastojimo pažljivo pratiti ono što se događa na oltaru i srcem sudjelovati u Kristovom tajstvu ljubavi. Tada okrijepljeni tijelom Kristovim, krećemo novi dan. Nakon svete mise slijedi doručak, a zatim odlazak u školu. Jedan dio sjemeništaraca pohađa Nadbiskupsku klasičnu gimnaziju, koja se nalazi odmah pokraj sjemeništa, drugi dio pohađa tehničku školu, a jedan sjemeništarac pohađa školski centar Vinko Bek. Po završetku nastave, sjemeništarci se okupljaju na zajedničkom ručku, koji nam pripremaju vrijedne ruke naših sjemenišnih kuharica. Nakon ručka slijedi slobodno vrijeme sve do 16:30. To vrijeme možemo iskoristiti na različite načine. Neki odlaze u šetnju ili na kavu s prijateljima u grad, drugi se druže u sjemeništu u stolni tenis, pikado, PlayStation ili slično, a treći si priušte još malo popodnevnog sna. U 16:30 počinje vrijeme učenja, takozvani sveti studij, koji traje do 18:15. Tada pišemo zadaće, učimo. Ako je potrebno, u tome nam pomažu naši instruktori. A da ne bi netko pobjegao od učenja, brine se naš sjemenišnji odgojitelj, velečasni Goran Bužak. U 18:30 počinje zajednička molitva svete krunice. Ako je lijepo vrijeme, krunicu molimo šećući našim sjemenišnim dvorištem. Tada ljubavi i zagovoru naše nebeske majke, Blažene Djevice Marije, iznosimo sve svoje molitve i potrebe. Naime, u sjemeništu smo naučili, tko Mariju ljubi, taj se ne gubi. Nakon krunice slijedi večera. Ako je tog dana nekom sjemeništarcu imendan ili rođendan, tada mu rektor sjemeništa, prečasni Matija Pavlaković, u ime svih poglavara i cijele zajednice čestita uz prigodan poklon i zajedničku pjesmu. Nakon večere slijedi pola sata slobodnog vremena, a zatim započinje večernji studij. Dio sjemeništaraca četvrtkom navečer ima probu zborskog pjevanja pod vodstvom profesora Božidara Ljubenka, kako bi nedeljno liturgijsko pjevanje sjemeništaraca bilo lijepo i skladno. Njima se kod svećanih slavlja priključuje i sjemenišni tamburaški sastav pod vodstvom profesorice Ane Jazbec. Četvrtak u našoj sjemenišnoj zajednici završava zajedničkim klanjanjem Isusu u presvetom oltarskom sakramentu, koje predvodi naš sjemenišni duhovnik velečasni Petar Mlakar. To je mnogim sjemeništarcima u sportsku večer srijedom najljepši trenutak tjedna. Pred Gospodinom u tišini, molitvi, zahvaljivanju i pjesmi smirujemo svoje misli i osjećaje, te se predajemo u njegove ruke. Klanjanje završavamo molitvom za duhovna zvanja
u našoj domovini crkvi, diljem svijeta, te nakon blagoslova s presvetim, u tišini odlazimo na počinak. I tako, iz dana u dan, iz tjedna u tjedan, s Božjim blagoslovom, sjeme Božjeg poziva, sjeme dobra koje je Stvoritelj posadio u naše duše, polako niče i raste.